Razilaženja u stavovima unutar Kukuriku koalicije sve su češća, a tako izgleda bilo i po pitanju smjena u Hrvatskoj turističkoj zajednici. Ja sam kao član nadzornog odbora Hrvatske turističke zajednice, zajedno sa ostalim kolegicama i kolegama, vrlo pomno proučio izvješće i mi ne nalazimo sporne detalje zbog kojih bi valjalo pristupiti smjeni. Gledajte Pravi kut večeras u 20 sati i 5 minuta.